Završili smo radove na uređenju ambulante Doma zdravlja Sisačko-moslavačke županije u Galdovu. Vrijednost radova je oko 83 tisuće eura. Izvršili smo radove na unutarnjem uređenju podova, stropova, zidova. Promijenili smo unutarnju vanjsku stolariju, uredili smo sanitarije. Ovi radovi su vrlo važni u cilju stvaranja kvalitetnih uvjeta za pružanje zdravstvenih usluga u okviru primarne zdravstvene zaštite i ovi kvalitetni uvjeti poslužit će naravno kako našem medicinskom i nemedicinskom osoblju, isto tako i pacijentima. Ovo je samo jedna od lokacija u kojoj županija ulaže jako velika financijska sredstva da bi obnovila primarnu zdravstvenu zaštitu. Ovdje rade dva tima obiteljske medicine, dva tima dentalne medicine i jedna patronažna sestra. Gravitira preko 3000 ljudi ovdje, znači s tim što dolaze u te dvije ordinacije, što dentalno, što opću, prema tome protok je preko 6000 ljudi u ovim ordinacijama. I stvarno je bilo krajnje vrijeme da se izvrši ovako jedno ulaganje i jako nam je drago, jako smo zahvalni županiji Sisačko-moslavačkoj što su prepoznali naše potrebe. Poznato je da sam Dom zdravlja nema financijskih sredstava da bi mogao ulagati na svojim lokacijama ovako velika i značajna financijska sredstva i zbog toga ovdje naš osnivač Sisačko-moslavačka županija sa županom na čelu stvarno na gotovo svim lokacijama ovog trenutka imamo neke od radova u cilju poboljšanja kvalitete pružanja zdravstvene zaštite. Zgrada je bila jako stara, derutna, mi smo nešto sami malo unutra uređivali, a to je bilo minorno, ovo sad je sasvim nešto novo. Ja se samo mogu u svoje ime, u svojih kolega zahvaliti, a i u ime svih naših pacijenata na izvrsno obnovljenom domu zdravlja. Osim unutarnjeg uređenja, izvršili smo radove na vanjskom uređenju, postavljene su klupe, napravili smo staze, postavili smo koševe za smeće. Međutim, ono što nas očekuje u budućnosti je uklanjanje jednog objekta u kojem je bio spremni za gorivo i na mjesto tog objekta doći će nadstrešnica.